Naravno da ja jako sam sretan, zahvalim svi naši navijače što su mi izabrali drugi put za redom Vjeručni bojevnik. Bilo mi je čast i ponos i prvi svega naravno je zahvalim isto su igrača i sve treneri koji su bili tu i naravno isto fizioterapeuta, isto oni uvijek uz meni, obitelji isto. Evo, mislim da jako veliki čast i naravno to ne možete kupiti i cijenim jako puno i mislim, evo, emocija i privilegija i naravno nije to žaba ovako i uvijek ja radim sve od sebi, dao sve od sebi da pomogom ekipu i naravno da navijača to cijeni, to je naravno, to je jako sam sretan i zahvalim još jednom. To je dati puno motivacija za drugi igrača da znaju navijača, jer gledaju utakmice, znaju da koji igrača, koji bori, koji voli klub, naravno ne pričam za sebi, naravno da sve igrača to radi, voli ekipu, voli klub, bori za svaka tekmu i mislim, ako meni izabrali, mislim, ja ili drugi, mislim, svi zasluži, naravno da to je nagrada, ali nadam se da će biti drugi igrača isto da uzme to, zato što to je stvarno, to je nešto, nema bolje nego to u klubu, naravno, to za mene to je jedini od najbolji nagrad što sam ja uzeo ikad, iskreno. Zato što to je priznanje baš iskrena i ljubav. To je ne možeš naći na drugim mjestu, naravno. To je zbog toga ja to emocija i sve, jer možeš kupiti sve, ali ljubav i to ne možeš kupiti to i naravno da i dalje pogotovo ja sam emocionalan čovjek i naravno da stvarno je puno mi znači to. Naravno, ja imam svoje mjesto, naravno da moram držati tu i moram, naravno to je ne, kao sam rekao, to je nagrada, to puno mi znači. Moj sin kad raste, on vidi to i pogotovo sad moj sin ima 2 godine i pol i pjeva mariborska pjesma, nevjerovatno stvarno je. To je istina, nije ovako i pokazao sam i svima kako oni pjeve. Stvarno i moj sin voli Maribor i voli viola, muzika, to je nevjerovatno iskreno. Za mene to je top, stvarno je. Zamisliti beba 2 godine i pol već zna muzika od Maribora pjesma, to je puno znači. To možete vidjeti da kako imamo mi, ja i moje obitelji, to ljubav prema Mariboru i prema klubu. Iskreno, sve klubove gdje sam ja igrao, uvijek ja dao sve od sebi, ostao srca tamo i radio sam kako treba, ali evo, poslije Dinamo, to je moj najduži klub do sada, moj 3. sezona za redom, to je od prvog dana do kad sam došao tu, iskreno nikad nisam ja osjetio kao stranac, svi su ljudi dobro prihvaćali, igrača, navijača, klub, sve, evo to je puno znači isto, pogotovo, a možda i jezik isto i jako lakše, ako pričati jezik, to mislim da je isto lakše da poklopiš sa ekipom i sve, ali to ništa nije dosta, moraš pokazati, moraš dobro igrati, moraš boriti, moraš zabijati, moraš asistirati, ne znam. To je stvari, to je dođe kroz vreme, ali ja do sada nikad nisam ja osjetio neki stranac i zbog toga uvijek sam dobim samopouzdanje tu, jer to jako bitno ako osjetiš ljudi koji tebi voli okolo tebi i sve. I naravno da nadam se da ću nastaviti tako do kraja moje ugovore i da ću sve od sebi kao u početku. Uvijek, to ja neću se vratiti na tome, uvijek je za mene to godina samo brojeve i ništa. Za mene to je jedna stvar što ja vjerujem, radi, disciplina i vjerujem sebi i to je to, mislim. Dok moj tijelo odgovara, ja ću nastaviti dalje, to nemam nikakav problema, mislim. I to je to, samo u glavi, mislim, ništa drugo. To je bila prva utakmica poslije pauza i pokazali smo stvarno jako
dobra utakmica, jedna od najbolje utakmica ove sezone i ovaj Koper. Mislim da šteta nismo pobjedili ovaj utakmica, ali igrali smo protiv dobra ekipa, protiv lider prvenstva normal, ali stvarno kad smo vidjeli nije bila velika razlika između bili smo jako bolje i šteta da nismo pobjedili, ali dobro, pustimo pozitivne stvari, ćemo raditi nakon toga i ima još dosta utakmica. Nadam se da ćemo nastaviti tako i ja se nadam, o nogometu nikad se ne zna, to je normal, to je nogomet, lopta je krugla, mislim, nikad se ne zna. Nadam se da ćemo nastaviti tako, samo da dobijemo utakmica i to je to.